Mjesni odbor Cvjetno jedan je od rijetkih koji bilježi sve veći broj djece, ali unatoč tome u područnu školu Briješć upisan je jedan razred manje. Posljedica je to neprimjerenih uvjeta, ali uskoro će taj problem biti uklonjen i to proširenjem škole. Uz to stanovnici Briješća dobit će i novu kanalizacijsku mrežu, a ulaganja teža od 12 milijuna kuna najavili su predsjednik osječkog HDZ-a Damir Kramarić i predsjednik mjesnog odbora Cvjetno Stjepan Dravinski. U mjesnom odboru Cvjetno živi oko 4500 građana, a ovaj broj iz godine u godinu sve je veći. Dio je Osijeka u koji se doseljavaju mlade obitelji, a sve su veći i zahtjevi za prikladnom komunalnom infrastrukturom. Trenutno su najveći problem kanalizacija u Briješću i neadekvatna područna osnovna škola, no sada se kreće u rješavanje ovog problema. Ove godine mogu reći sa zadovoljstvom da je predviđen početak navedenih radova na sekundarnoj kanalizacijskoj mreži, naravno u sklopu projekta Osijek, gdje je Štenje i Čepin. Osigurana su sredstva preko 20 milijuna eura, što iz europskih fondova, što iz proračuna Vlade Republike Hrvatske, što iz proračuna grada, te bi planirani projekti trebali početi sa realizacijom u mjesecu kolovozu, odnosno pred kraj mjeseca kolovoza. Nakon tog projekta uredit će se i mreža kanala za odvodnju i nogostupi. Stanovnici Briješća među prvima u Hrvatskoj uvidjet će i benefite hrvatskog članstva u Europskoj uniji, koja će financirati veći dio od 10 milijuna kuna koliko će biti uloženo u kanalizacijsku mrežu. I tu vidimo vrlo veliku važnost EU fondova zato što će se skoro 90% tih sredstava financirati iz EU fondova i početak radova se očekuje krajem kolovoza, početkom rujna. Završetak je do 2016. godine i držim da će to biti na veliko zadovoljstvo naših stanovnika mjesnog odbora Cvjetno Briješće. Iako u EMO Cvjetno imaju pozitivan prirodni prirast u osnovnu školu, upisano je manje djece iz posve opravdanog razloga. Što zbog neadekvatnih uvjeta u samoj školi, a što zbog činjenice da zapravo djeca u područnoj školi Briješće nakon 4 godine odlaze na školovanje u drugu općinu u Čepin. Dakle, to su nekakvi, da kažem, osnovni i ključni komunalni projekti u ovom dijelu grada Osijeka. Stanovnici Briješća imaju, nažalost, situaciju da djeca idu od 1. do 4. i onda, nažalost, odlaze i u općinu Čepin i u neke druge dijelove našeg grada da školuju svoju djecu. To treba zaustaviti i evo i u ovom proračunu je oko 2 milijuna kuna rezervirano za rješavanje i početka nadgradnje škole. Uz osigurana sredstva u gradskoj blagajni projekt je sve bliže realizaciji i uz zeleno svjetlo resornog ministarstva. Ono što nas posebno veseli da je idejno rješenje za buduću osnovnu školu, nadogradnju buduće osnovne škole Briješće u Ministarstvu obrazovanja i očekujemo već za nekih 10-ak dana povratak njihove suglasnosti i raspisivanje glavnog natječaja, glavnog projekta za školu. Posljednja od investicija u mjesni odbor Cvjetno 17.000 kuna fitness na otvorenom već se isplatio i koriste ga građani svih dobi i uzrasta. U planu je i postavljanje dodatnih igrala i obnova igrališta u susjednim ulicama, postavljanje rasvjetnih tijela u ulici Smreka te nogostupa u Kestenovoj ulici.